Stigla je nova potvrda kvaliteta za vino iz Hercegovine i to autohtonu sortu Žilavku. Iz podruma je porodice Bojanić iz Trebinja, a na prestižnom svjetskom ocjenjivanju u Londonu među 18.000 vina osvojilo je bronzanu medalju. Ovo vino je među tri najbolja u svijetu po odluci eminentnih enologa i somelijera sa najprestižnije svjetske smotre vina. Stevo je sa bratom Dimitrijem od grožđa iz vlastitog vinograda napravio ovo vrhunsko piće. Kažu da su bili uvjereni u kvalitet i na ocjenjivanje su poslali samo Žilavku. Oni su ocijenili našu Žilavku kao odlično napravljenu sa mineralnošću, sa aromama žute jabuke i nekim notama lovorovog lista. Ovo je 2023. berba. Poslali smo je otprilike prije pola godine i neki dan su izašli rezultati i čak nismo ni našem ocu rekli da smo poslali, nije bio upoznat sa tim. Kad smo mu rekli rezultate, bio je oduševljen, nije ostao je u nekom momentu bez riječi. Bojanići su nastavili porodičnu tradiciju vinara i vinogradara dužu od vijeka. Imaju vlastiti vinograd na oko 2 hektara u rodnim pridvorcima. Planiraju proširenje nasada i kapaciteta i to autohtonim sortama vrancem i žilavkom. Proizvode 5 vrsta vina koje plasiraju na domaće i tržište zemalja regiona. Sve je počelo još od prađeda Toma iz vremena Austrougarske. Ta priča postoji u našoj porodici da je on posadio prve čokote vinove loze i imao je u to vrijeme je pravio oko 5000 litara vina. Nezaobilazna su tačka za turiste iz cijelog svijeta koji obiđu nasade loze i podrum kako bi probali vrhunska vina i saznali ponešto o njihovoj proizvodnji. Svaka posjeta upotpunjena je i domaćim specijalitetima, pršutom, sirom i maslinama, pa im se posjetioci sa svih meridijana rado vraćaju.